Dobar dan, Gradačka. Prije više od 2 godine Elliot Otero iz Denvera u Koloradu odlučio je da krene na životno putovanje. Samo sa gitarom i torbom na leđima otpočeo je put oko svijeta. Prvo je obišao mnoga mjesta u Sjedinjenim Američkim Državama, a u Washingtonu je pronašao štene koje tada postaje njegov vjerni pratilac i najbolji prijatelj. Elliot i njegov pas, kojeg je nazvao Marco Polo, prije 9 mjeseci kupili su kartu u jednom pravcu, prešli Atlantski okean i stigli u Europu. Autostopom su obišli brojne gradove, prvo u Španiji, a zatim i drugim europskim državama, te na posljedku stigli na Balkan. Ovaj 22-godišnji mladi arheolog posljednjih mjesec dana boravio je u Mostaru, koji ga je, kaže, oduševio. Zatim je prošao kroz Banja Luku i stigao u Gradišku, gdje je u Skafu odmarao jedan dan. Ne znam do kada ću putovati. Kao što sam rekao, kupio sam kartu u jednom pravcu. Nemam ušteđevine, tako da zarađujem novac svirajući gitaru. Putovat ću dok ne posjetim sve ono što želim. Novcem koji zaradi svirajući gitaru, Elliot kupuje hranu i piće. Kada je zarada dobra, prespava u hotelu, a inače i dane i noći provodi pod vedrim nebom. Kaže da je na svom putu upoznao mnoge dobre ljude i da uglavnom nije imao loših iskustava. Svi koje sam upoznao su divni, svuda gdje sam bio bilo je prelijepo, posebno u Europi. Ovdje su države i gradovi ljepši nego kod nas u Americi. Čak i ovaj mali grad je estetski ljepši. Nakon što su prešli granični prelaz u Gradišci, Elliot i Marco Polo uputili su se prema Zagrebu. A odatle ko zna gdje ih put odvede, poručuje Elliot.